Sindikat Brčko distrikta u saradnji sa švedskim sindikatima organizovao je danas sindikalnu školu za svoje članove s namjerom da ih upozna sa pravima i obavezama koje dolaze učešćem u sindikatu. U današnje vrijeme samo kroz omasovljenje možemo da sačuvamo i proširimo radnička prava, istakao je Igor Babić, predsjednik sindikata Brčko. Babić kaže i kako je jedan od najvećih problema odlazak ljudi iz BiH. Radnička prava su svedena, da kažem, na minimum, taj neki kapitalizam, da kažem, dolaskom i u našu zemlju sve više su ugrožavana radnička prava, ona su smanjivana su radnička prava radnicima. Mi se borimo da ta radnička prava budu u skladu sa zakonom o radu i da se zakon o radu dosledno primjenjuje. U Brčko distriktu konkretno imamo problem zbog nepostojanja odjeljenja za rad u vladi Brčko distrikta i nadamo se da reforme javne uprave da će to odjeljenje konačno da zaživi. Upravo želimo danas da naše članove upoznamo sa nekim osnovnim pravima što se tiče i sindikata i radnog zakonodavstva kako u Republici Srpskoj, tako i u Brčko distriktu. Također želja nam je u ovo vrijeme koje živimo, koje smo svjesni da je svakodnevni porast troškova života, galopirajuća inflacija, odlazak radnika sa ovih područja, želimo da ukažemo da je neophodno da se poštuju prava radnika, da se moraju mijenjati zakonski propisi samo u korist radnika, jer u procjenu vrlo brzo ćemo nažalost ostati bez radnika na ovim područjima i onda ćemo tražiti da neki drugi radnici iz nekih drugih zemalja dolazi ovdje, što nam sigurno ne bi trebao biti cilj. Jedan od budućih ciljeva sindikata je da se krene u pokretanje kolektivnog ugovora koji bi regulisao radnička prava i odnose sa poslodavcima.